Europski dom i u ovoj godini nastavlja svojim projektima i aktivnostima doprinositi afirmaciji Vukovara u Hrvatskoj i inozemstvu. Počasna predsjednica udruge doktorica znanosti Ljiljana Gereke najavila je na konferenciji za medije održavanje Generalne skupštine EUNET-a, krovne organizacije europskih domova, ove godine koncem rujna u našem gradu, a na njoj će sudjelovati 60 predstavnika i predstavnica iz 32 europske zemlje. Na konferenciji za medije najavljene su i brojne druge aktivnosti te projekti koje će ova udruga provesti u 2012. godini, a jedan od vrlo atraktivnih je i projekt Dunavska priča. Njegov je cilj uključivanje građana i građanki treće životne dobi u razvoj zajednice te povezivanje i uspostavljanje suradnje podunavskih zemalja. Nositelj projekta je sveučilište iz Ulma, a partneri su institucije iz Austrije, Mađarske, Bugarske, Rumunjske i Hrvatske. Svaka od ovih zemalja imala je slobodu u kreiranju vlastitog modela projekta. Vukovarski model je ocijenjen kao najbolji, te je nositelj projekta predložio da na sljedeći radni sastanak, koji će se održati u Ulmu, dođe ne 5 koliko je predviđeno projektom, već čak 15 predstavnika i predstavnica iz Vukovara. Gereke naglašava kako je Europski dom zamoljen da na sastanku u Ulmu, koji se održava u vrijeme Dunavske svečanosti, što potpunije predstavi Vukovar ne samo riječju, već i plesom, pjesmom, umjetničkim radovima, rukotvorinama i industrijskim proizvodima. To je odgovorna zadaća koju Europski dom Vukovar ne može i ne želi preuzeti sam na sebe, naglašava Gereke i dodaje kako će u tom smislu zamoliti angažman cijeloga grada i sudjelovanje svih građana i građanki u izradi koncepta prezentacije. Od ove godine Europski dom Vukovar ujedno provodi i projekt individualne pomoći učenicima i učenicama.